prije svega čestitao na sjajnim rezultatima u prvom krugu našem kandidatu za župana Marku Marušiću, jednom od mlađih političara Hrvatske demokratske zajednice koji se isprofilirao u ovoj kampanji za lokalne izbore i koji ide prema pobjedi u drugom krugu za 10 dana. Čestitam isto tako i Dariju Hrebaku, našem koalicijskom partneru, na ponovnom izboru za gradonačelnika Bjelovara. Zahvaljujem našem kandidatu ovdje u Bjelovaru, gospodinu Biščanu, na jednoj poštenoj i fair utakmici ovdje, kao i svim gradonačelnicima koji su izabrani u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, a koji su ili iz HDZ-a ili su naši partneri, dakle i Čazma, i Daruvar, i Garešnica, i Grubišno polje, tako da možemo reći da ovoj županiji dominira plava boja zajedno sa našim partnerima. Stoga sam siguran da će u drugom krugu većinsko povjerenje našem kandidatu za župana Marku Marušiću dati birači ovdje u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Mislim da je imao izvrstan program, da je jako dobro nastupao, da je i jučer velika većina hrvatske javnosti mogla vidjeti o kakvom se profilu novog i mladog političara ovdje radi i koliko je spreman raditi za svoju županiju i naravno ovdje za svoj grad. Utakmica bude korektna i da to bude 10 dana sučeljavanja ideja i prijedloga za kvalitetniji život ovdje u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Posebno mi je drago da je u tom kontekstu jučer jedan važan događaj za ovu županiju nastupio, a to je da su odabrani izvođači za dovršetak brze ceste koja ide od Farkaševca preko Breze pa do Bjelovara, riječ je o dionici od 12 km, vrijednost projekta 290 milijuna kuna, dakle projekt Hrvatskih cesta, koji će konačno povezati brzom cestom Bjelovar sa Zagrebom, a naravno da će se taj projekt nastaviti dalje prema Virovitičko-podravskoj županiji. Znam da je to jedan od prioriteta i našega kandidata za župana, ali da je to naravno i velika i pozitivna vijest ovdje za sve naše sugrađane u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Ja mislim da takva vrsta suradnje SDP-a i DP-a sama po sebi govori da će Marko Marušić uvjerljiv pobjednik biti 30. svibnja ovdje u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, što mislim da je dobro i vrlo korisno za županiju. Koalicija da se zamisla. Koalicija, dakle, demantirana, kažu da toga nema, da zapravo su oni jednako otvoreni i za jedne i za druge, za suradnju nakon drugog kruga izbora. Dakle, i ponovili su čak da pružaju ruku, da je ruka pružena. Oprosti, ko je to rekao? Gospodin koji ga spomenula kolegica. Glavni tajnik Žetina sada u 5 sati na preskonferenciji. To mi nije poznato, ali nema ovdje nikoga iz Domovinskog pokreta, a meni su rekli, evo malo prije kolega, da su jutro zbili sa gospodinom Bajsom. Ili ima nekoga tu? Nema. Evo vidite, nema ih. Kad ste pogubili brojeve jednim drugima? Meni se čini da ih nema. Pitali smo jutro s zajedno sa SDP-om s gospodinom Bajsom. Bez. Pa se onda, što, kažete vi zabunila? Dobro, birači se neće zabuniti. Birači znaju što je dobro. No, ipak ponavlja se formulacija da je ruka pružena, čak je gospodin rekao da oni nisu zlopamtila. Pitao sam, znači li to za razliku od gospodina Plenkovića, rekao to ste vidjeli. U kom pogledu? Dakle, u vezi pružanja ruke, već je gospodin Škoro bio to izgovorio, vi ste rekli da to niste čuli, ponovili ste činjenicu da ste vi pružali ruku kad ste došli na vlast, a da niko nije prihvatio. No što sad, znači li to da tako mora ostati za uvijek ili je sad prigoda da napraviti neki iskorak? A gdje? Na izborima, dakle. A gdje, na primjer? Na primjer, vi podržite Škoru u Zagrebu, a on podrži vas u Splitu ili ne znam što. Radića u Osijeku. A tamo ste direktno sučeljeni. Dakle, što se toga tiče, za razliku od ovih stranaka kojima sam govorio jutros, koje su pokazale ogromnu nezrelost, ne tako davno. Dakle, hrvatski birači pamte konačnici, predsjednički izbori su bili prije samo 1,5 godine. Dakle, govorimo o političkim akterima koji su recentno na sceni, kojima je jedini rezon d'etre da dođu na mjesto HDZ-a. Dakle,
nema druge velike političke misije ili filozofije tih stranaka, odnosno pokreta, nego biti tu gdje je već HDZ čvrsto, solidno, 32 godine i bit će još puno godina, a pitanje je gdje će biti oni. Dakle, to je najvažnija postavka da razumijemo o čemu se tu radi. Jer jedan dio birača, nažalost, ponekad to gubi iz vida. To je prvo jedan što želim. Kako god okrene, opet će izgubiti se. A dobro, jeste li onda zlopamtilo ili niste? Da, ne. To su formulacije i teze za koje ja nisam čuo, nego mi ih vi prenosite. Pa ja vas pitam, dakle, jeste li dakle zapamtili to što je bilo loše i ostajete pri tom? Ne, ja sam govorio. Zvuči i uvrijeđeno pomalo. A ne. Kolegi, imaš pitanje? Ili osobno? Imaš pitanje? Da, ako možete komentirati, još se u Hrvatskoj dogodilo ovakve nespojeve koalicije, na Dubrovnik, zapravo stranke kojima je jedino zajedničko da su protiv HDZ-a, kako to? A ko, na primjer, dole, što se dole? To nije SDP i Most u Dubrovnik. Mislite, u drugom krugu? Da, da. Dobro, to je zdravo za njih. Će Nikola Dobroslavić poraziti, dakle, tamo je čak čelnik Mosta Petrov, što je jako zdravo za njih da im ide čelnik stranke u izbore za župana na kojima će izgubiti, to će ih puno ohrabriti. A SDP dolje ima kandidata koji nije ušao u drugi krug i koji je na najvulgarniji način vrijeđao čelnika HDZ-a, pa će zakriti u oporbi jedni i drugi. Što je opći rezultat SDP-a, prilika 8 par džepića